Dobar vam dan u vijestima Slavonsko-Brodske televizije. Tijekom vikenda na području Brodsko-posavske županije potvrđeno je 106 novih slučajeva zaraze koronavirusom, od toga 23 u subotu te 83 u nedjelju. Zbog manjeg broja testiranih osoba tijekom vikenda i danas se očekuje manji broj novooboljelih, a ukupan broj aktivnih slučajeva je 218. Ipak zabrinjava broj osoba koje trebaju bolničko liječenje. Na današnji datum, dakle 11.1., ukupno je 59 bolesnika pozitivnih hospitalizirano u Brodskoj bolnici. U zadnja 24 sata je primljeno troje, otpušteno četvero, sedam imamo na respiratoru. Dakle, u posljednjih 24 sata preminula je jedna pacijentica u 9. desetljeću života. Tako da su dakle brojevi još uvijek visoki. Ono što nam je lakše i drago nam je dakle da je broj djelatnika koji su pozitivni u samoizolaciji znatno manji nego što je bio. S početkom nove fiskalne godine kreću i prijave poreza na dohodak za proteklu godinu. Stupile su na snagu izmjene određenih zakona iz petog kruga porezne reforme, a one izmjene koje su donesene prošle godine tek ove dobivaju efekte. To se posebno odnosi na mlade porezne obveznike do 30 godina, no oni ne moraju podnositi nikakve prijave, kaže načelnik porezne uprave u Brodsko-posavskoj županiji Slavonskom Brodu. Porezna uprava će po službenoj dužnosti svima poslati porezna rješenja, a očekivati ih možete u mjesecu lipnju. Za 2020. godinu godišnje porezne prijave se predaju do kraja veljače, odnosno iznimno ove godine do 1. ožujka, s obzirom da zadnji dan roka pada na neradni dan. Kao i prethodne godine, prva rješenja porezni obveznici mogu očekivati tijekom lipnja 2021. godine. Sa primitkom tog rješenja automatski će biti izvršena i uplata eventualno preplaćenog poreza. Velika većina Hrvata posljednja se dva tjedna uključila u akcije pomoći stanovništvu u potresom razorenom području. Prikupljale su se materijalne donacije novaca, mnogi su u skladištima ili terenu volontirali. U Slavonskom Brodu sve materijalne donacije od 30. prosinca otvoren je bivši migrantski kamp na Bjelišu. Tamo je do sredine prošloga tjedna prikupljeno 16 tona različitih roba. U zaposlenike Crvenog križa ondje je više od prošle srijede volontiralo više od 150 sugrađana, a zajedno su odradili nevjerojatnih 1500 volonterskih sati. Prema evidenciji Crvenog križa, više od 300 osoba iz razrušenog petrinjskog kraja smješteno je u Slavonskom Brodu i njima se pomaže svaki dan. Nakon što je 16 osoba sa 3 kombija, već 31. bilo prisutno u Petrinji, u najugroženijem području, i od toga 12 volontera koji su doista bili evo 3 dana vrijedni i odradili veliki posao. Cijeli mjesec će naši volonteri i naši zaposlenici zajedno, njih će biti preko 30, otići u Petrinju na pogođeno područje i pomoći doista stanovništvu u svim mogućim potrebama. Ovaj vikend nastavljeno je prvenstvo druge Hrvatske malonogometne lige Istok, u kojoj Brodsko-posavska županija ima 3 svoja predstavnika. U prvom kolu u nastavku sezone malonogometni klub Brod ne igra iz razloga što je slobodan jer je u natjecanju neparan broj klubova, njih 11. Zato se derbi igra u posljednjoj utakmici ovoga kola u srijedu 13. siječnja na parketu sportske dvorane Brod u 20:45 između vodećeg Broda 0:35 i drugoplasiranog Futsal Aurelije iz Vinkovaca. Tako je pred Brođanima jedna od najvažnijih utakmica na drugoligaškom istoku u ovoj sezoni i derbi protiv drugoplasiranog Futsal Aurelije iz Vinkovaca, koja za njima ima zaostatak od samo jednog boda. Ta razlika mogla bi lako biti i 4 u korist Brođana da su prije Božića na domaćem parketu pobijedili požeške Autodijelove Tokić, od kojeg su poraženi sa 4-3. Sada momčad trenera Čorluke ima popravni protiv Aurelije, s kojom je u Vinkovcima u prvom kolu bio rezultat 1-1. Sad kad niko ne igra veliki nogome, sad kad smo jači nego ikada, sad kad evo realno falio nam je Kondrat koji je evo, u izolaciji, svi drugi smo tu, jednostavno kažem, evo, bolji sastav ne možemo imati, više trenirati nećemo sigurno u drugom dijelu kao što sad treniramo, jer počet će pripreme velikog nogometa, sa time će početi i zabrane igranja i ozljede.
Do kraja dana u unutrašnjosti nas očekuje oblačno vrijeme, ponegdje uz snijeg, vjetar slab i umjeren sjeveroistočni. Temperatura zraka na kopnu uglavnom od -4 do 1 Celzijev stupanj. Toliko u današnjem pregledu vijesti. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.